Drage gledateljice, poštovani gledatelji, dobra vam večer u zadnjoj bujici ovoga tjedna. U posebnom izdanju petkom, na početku kojeg ću po drugi puta pozdraviti i cijenjene gledatelje i drage gledateljice koje nas prate srijedom i petkom na području Južne Hrvatske preko televizije Dalmacija, preko televizije Jadran, prate nas ponedjeljkom. Naravno, pozdravljamo i vjerne gledatelje koji nas tri dana u tjednu prate putem zadarske partnerske Diadora televizije. Nismo zaboravili ni slavonsku televiziju. Z1 se podrazumijeva sam po sebi i dodamo li tome još neke platforme u Bosni i Hercegovini i diljem svijeta gdje žive Hrvati, Bujica ima razloga biti ponosna na tako jedan veliki auditorij koji će Z1 televiziji i također mnogim partnerskim televizijama biti još više onako razveseljen kad čuje tko je večeras gost i tko starta sa novom sezonom nakon dugog toplog ljeta sa pres klubom u četvrtak. 31. ovog mjeseca sa malim zakašnjenjem starta senior kolega Tihomir Dujmović. Gledajte pres klub u četvrtak, a večeras premijerno o nekim političkim i povijesnim zbivanjima u Bujici. Gospodine Dujmoviću, od srca vam hvala što novu sezonu najavljujete upravo u mojoj emisiji. Poštovanje. Hvala vama na pozivu i drago mi je da sam u Bujici. Već sam rekao par puta da ne postojite, trebali bi vas izmisliti. To je rekao i profesor Hebrang, ipak je imao prednost u odnosu na apsolutno, vas. Apsolutno. Ali s druge strane, moramo najaviti i da ćete pripremiti pa usporedo sa svojim, dakle, novinarskim radom koji vam je sad više onako radite iz gušta, ali više ste publicist, pa pripremate nakon gotovo desetljeća, nakon 10 godina, dugo očekivano drugo izdanje knjige koja je prvo je bilo razgrabljeno, Hrvatska u raljama djece komunizma. O tome ćemo i večeras govoriti, kada možemo očekivati drugo izdanje? Nije drugo izdanje, nego drugi dio. Dakle, Hrvatska u raljama dječja komunizma, drugi dio, bit će negdje na proljeće, ne prije. Zadnja knjiga je zašla pred 10 godina, mislim da je bila definicija Hrvatske. Ništa se u tom kontekstu u tih 10 godina, nažalost, bitnijega nije promijenilo. Materijala za činjenicu da je Hrvatska i dalje u raljama djece komunizma koliko hoćete. Mislim da to treba ukoričiti i mislim da to treba ostaviti na znanje i ravnanje ovim generacijama, pogotovo mlađima, što ne raditi i kako Hrvatska ne treba izgledati. Mi ćemo pratiti, dakle, drugi nastavak. To će biti tribine po Hrvatskoj, po iseljeništvu. Najavljivat ćemo, pratit ćemo, snimat ćemo kao i uvijek i već smo dobivali mnogo mailova i ja ovim putem zaista realno. Neki put se ja i kolega Dujmović, koji je moj neprikosnoveni uzor, zapravo znamo i šaliti. Onako, imamo nekakav svoj specifičan prijateljsko-profesionalni odnos, ali bez šale. Ovo što on radi je vrlo vrijedno. I ja ovim putem na početku večerašnje Bujice pozivam sve zainteresirane Hrvate koji to mogu da pomognu tiskanje drugog nastavka ove važne knjige i svi vi koji ste zainteresirani od trenutka kada knjiga bude na tržištu za organizacije tribina, javite se, jer je gospodin Dujmović zbog dosljednosti koje je demonstrirao još od prije 8-9 godina, a toliko se i čeka taj drugi nastavak, kada je najuren sa Hrvatske radiotelevizije, sprisavlja kao politički nepodoban, znači zaista doživio velike nepravde što nije pošteno. Evo to na stranu nasa za frkancija, ali to sam gospodin Dujmović imao potrebno. Hvala, čućemo se sa onim vašim famoznim župnim obavijestima. Župne obavijesti će biti, a i vi ste ovako malo, moram vam reći, ljeto, hvarčić, fino. A, ne, vi ste se kvarcali, posrnili ste lijepo uz ridu na verandi. U Zagrebu već sam radio to, bio sam na jednoj dugoj turneji tribina, bio sam u Srednjoj Bosni, bio sam u Hercegovini,
Ja bio sam u Austriji, bilo me svugdje, tako da sam imao, preko ljeta sam nagovorio niz hrvatskih povijesnih istina. Pa i ovoga tribina o Zvonku Bušiću, sve više je takvih upita. Evo idem i u Šibenik za 2 tjedna na temu Zvonka Bušića. U Šibeniku inače spremam u 12. mjesecu jedan mali spektakl, ali o tom potom. Tako da dosta poziva ima za hrvatske povijesne istine. Ići ću i na jug kasnije. Ljudi su baš za to, i emisija tu naravno puno doprinjela, to su raritetne knjige za hrvatske razmjere. Stvarno su unutra bili prva liga hrvatskih povjesničara, istinoljubivih povjesničara i more istina koje danas još uvijek nisu istine. A upravo zbog toga smo odlučili Dujmovića zvat baš večeras. Zbog hrvatskih povijesnih istina, a na današnji dan sa posebnim pijetetom zbog istine i sjećanja na žrtve Titovih zločinačkih partizana koji su napravili jedan monstruozan ratni zločin u razdoblju od 23. do čak 26. listopada 1944. na Dubrovačkom otočiću Daksi. Ubili su 53 ljudi, među njima i svećenike. Na tom lokalitetu je ubijeno i mnogo više ljudi i u kasnim posljeratnim godinama. 80 godina je danas, nitko nije odgovarao. Nitko nije izveden pred lice pravde, niti je kažnjen. I zato su važne hrvatske povijesne istine. Inače, tijekom večeri očekujemo i javljanje uživo sa Dubrovačke avenije u Zagrebu, gdje se grupa odvažnih mladih i nešto mrvicu starijih poštenih ljudi, čestitih, pravih Hrvata, prisjetila 53 žrtava i zapalili su 53 lampiona u sjećanje na hrvatske vitezove. Vidimo i te kadrove upravo u hrvatskom glavnom gradu Zagrebu, na Dubrovačkoj aveniji. Traje paljenje svijeća, imat ćemo uživo javljanje. Među njima je bio i padre Perica Isusovac, autor prelijepe hrvatske domoljubne i katoličke vjerske pjesme Rajska djevo, kraljice Hrvata. Titovi zločinci su ga pogubili na Daksi prije 80 godina i ne znam je li se, osim možda u TV kalendaru, a nisam siguran, toga sjetila javna televizija. Ove privatne raznorazne u raznim pa i srpskim vlasništvima, a najviše ovo ljevo-liberalnim, mrziteljsko-crkvenim, ovi koji navijaju za Kamalu koja mrzi vjernike, evite, oni se nisu sjetili. To su te region televizije, Dule Martića, direktora i sličnih. Mi smo malo drukčiji, a onako kako to rade narodi koji drže do svojih žrtava, među njima je to i židovski narod, i mi ćemo večeras sa posebnim pijetetom poslušati imena i prezimena, nažalost ne svih, nego samo poznatih žrtava, jer zločin je bio toliko gori da mi, čini mi se, 17 od 53 žrtve, njihov identitet komunjare nikad nisu htjele otkriti. I sada neka čuje narod i u domovini i u iseljeništvu s njihova imena, i vi doma zapalite svijeće od Vukovara do Dubrovnika i širom svijeta i pomolite se ako hoćete ili barem prekrižite. A zločinci i njihovi biološki, politički i svaki drugi nasljednici, neka im ova imena i prezimena paraju uši i želim im nemiran san, uz napomenu za mlađe gledatelje da scene koje ćete vidjeti neke ljude mogu i uznemiriti, pa eto, ne moraju svi gledati, nek slušaju. Nepotpuni popis žrtava pokolja Titovih jugopartizana na Dubrovačkom otočiću Daksi u noći s 23. na 24. listopada 1944. godine. Tomislav Bača, Petar Barbir, tipograf, Slavko Barbir, student, Boris Berković, novinar,
Zagreb 1920. Daksa 1944. Fra Marijan Blažić, profesor, Sveti Matej Kastav 25. ožujka 1897. Daksa 25. listopada 1944. Ante Brešković, trgovac, Nerežišća na Braču, 1. siječnja 1912. Daksa 25. listopada 1944. Baldo Crnjak, obrtnik, Trnova 1901. Daksa 1944. Don Mato Dobud, Luka Šipanska, 19. rujna 1882. Daksa 25. listopada 1944. Milan Gosi, trgovac, Ruma 1884. Daksa 1944. Don Mato Kalafatović Milić, Janjina, 23. srpnja 1911. Daksa 25. listopada 1944. Dr. Niko Koprivica, gradonačelnik Dubrovnika, odvjetnik i prvak Hrvatske seljačke stranke. Don Đuro Krečak, Dubrovnik, 23. travnja 1883. Daksa, 25. listopada 1944. Ivo Knežević, zemljoradnik, Dubrovnik, 1910. Daksa, 1944. Ivan Kubeš, službenik, Korčula, 1913. Daksa, 1944. Jure Đuro Matić, listonoša, točionik, 1895. Daksa, 1944. Željko Milić, kapetan duge plovidbe. Makso Milošević, profesor, ravnatelj Dubrovačke gimnazije. Dobrota u Boki Kotorskoj, 1887. Daksa, 1944. Antun Mostarčić, profesor, Imotski, 1903. Daksa, 1944. Ivan Nikić, službenik, Dubrovnik, 1923. Daksa, 1944. Niko Nunić, diplomirani pravnik, tajnik općine Dubrovnik, Dubrovnik, 1903. Daksa, 1944. Nikola Obradović, zemljoradnik, Dunave, 1903. Daksa, 1944. Ivo Peko, ravnatelj krugovalne postaje Dubrovnik i novinar. Dubrovnik, 1903. Daksa, 1944. Otac Petar Perica, Kotišina povrh Makarske, 27. lipnja 1881. Daksa, 25. listopada 1944. Dr. Baldo Poković, odvjetnik, Dubrovnik, 1897. Daksa, 1944. Mato Račević, školski podvornik, Vitaljina, 1905. Daksa, 1944. Vido Reggio, Grbavac, 1906. Daksa, 1944. Don Josip Schmidt, Vukovar, 1. ožujka 1914. Daksa, 25. listopada 1944. Nevjeljko Dinko Šarić, porezni službenik, Trstenik, 1905. Daksa, 1944. Ante Tasovac, redarstveni izvidnik, Vela Luka, 1907. Daksa, 1944. Fra Toma Tomašić, profesor, Baška Draga, 17. kolovoza 1881. Daksa, 25. listopada 1944. Martin Tomić, Dračevo, 1907. Daksa, 1944. Josip Tuta, student, Dubrovnik, 1924. Daksa, 1944. Frano Vojvodić, predsjednik mješovitoga Hrvatskog zbora Gundulić u Dubrovniku, donačelnik Dubrovnika, Brgat, 1897. Daksa, 1944. Marijan Vokić, vozač, Sovići, Drinovci,
1915. Daksa, 1944. Frano Žiška, umirovljeni časnik, 1897. 1944. Dr. Ivo Karlović, gradonačelnik Dubrovnika, 1893. 1944. Na popisu nedostaje još 17 imena mučki pogubljenih hrvatskih vitezova, čiji identitet zločinački režim Titove Jugoslavije nikada nije htio otkriti. Jugoslavija nije dopuštala niti pokapanje žrtava, niti kakav spomen na njih od strane obitelji i građana Dubrovnika. O svim ovim pokoljima nije se smjelo niti javno razgovarati u doba komunističkog totalitarizma, a kamoli komemorirati ili obilježiti smrt nevinih Hrvata dubrovačkog kraja. Za jedan od najtežih ratnih zločina, ni 8 desetljeća nakon njegovog počinjenja, nitko nije odgovarao. Hrvatski vitezovi s Dakse s nama su. Gospodine Dujmoviću, ponekad je važno čuti imena i prezimena i vidjeti fotografije iz razloga jer na previše mjesta sam vidio kada su u pitanju žrtve s kraja Drugog svjetskog rata tek križeve i slova. A komunjare su to drukčije radili. Oni su stavljali slike na spomenike, oni su radili megalomanska zdanja. Mi ne trebamo biti megalomani, ali ljudi imaju imena i prezimena. Događaj, mjesto i vrijeme. I kad čujemo ovo od studenta od 20 godina, preko gradonačelnika, školskog podvornika, ravnatelja zbora, redarstvenika, svećenika, zemljoradnika, pa oni su pobili sve što je u Dubrovniku predstavljalo nešto. Da, vidite, ne samo u Dubrovniku. Srce zločinačkog karaktera komunističkog sustava i komunista kao takvih, ne treba bježati od toga da ne bježimo u široke epske razmjere. Kompletnog sustava i njih leži u tome što su oni ovo što su napravili u Dubrovniku, napravili u svakom hrvatskom gradu pa i selu. Jurčevićeve knjige koje analiziraju to profesora Josipa Jurčevića su u tome fantastično precizne. Dakle, već 42. u šumi oni su počeli formirati timove ljudi i određivali ljude koji su radili najprije načelan, a onda kasnije detaljan popis ljudi koje će likvidirati kad dođu na vlast. To je ona priča potencijalnih neprijatelja. To se tako skladno uklapa u onu Titovu rečenicu u Ljubljani 45. Sad parafraziram iz Vrdoljakove serije. Ubrzo će nam se pružiti prilika da se riješimo svojih neprijatelja. Ta prilika neće dugo trajati, moramo biti jako učinkoviti i taj trenutak moramo iskoristiti. Ta Titova rečenica potpuno je ista sa Kardeljevom rečenicom koju je neki dan Malić pustio u onoj dubioznoj seriji koja je ovakva i onakva, ali taj dokument Kardeljev likvidirati, ubiti što više u što kraćem vremenu, nemamo vremena. To je srce komunističkog zločinstva i tih zlikovaca. Ovo što se dogodilo u Daksi, kad pogledate, kažem, ove Jurčevićeve analize, vidjet ćete da u svakom gradu, koga su, i zašto je to važno govoriti, ovo nije samo povijesni fakat. Ovo nije samo komemoracija jednog zločina bez kazne. Ovo je slika današnje Hrvatske. Hrvatska je danas ovakva kakva je. Jer ju je kompletna desna inteligencija likvidirana, protjerana i ubijena. I na toj livadi rasli su samo Puhovski, Gaje Petrović i Puhovski i tako dalje. Dakle, mi 90. nismo imali mentora ni za koji segment nacionalne države. Zašto nije bilo dnevnih novina? Nikad ih niko u ruci nije držao hrvatski. Tako u svim drugim stvarima. Kad je rat završio, mi smo krenuli u stvaranje države bez desne inteligencije. To se nije dogodilo 100 godina ranije. Dakle, Hrvatska je uvijek imala
onaj svoj sloj intelektualaca koji su mogli voditi ovaj sloj koji je trebao pretvoriti stvorenu Hrvatsku državu u modernu, ponosnu i čestitu je likvidiran pažljivo 45. pa 50. i 60. Zapravo vi kažete bez desne inteligencije, ali to je zapravo bez nacionalne inteligencije. Tako je, bez nacionalne. Jer vidimo da je bilo i HSS-ovaca i, i politički neopredjeljenih ljudi. A znate, Dubrovnik je malo... inteligencija je bila uglavnom jugoslavenska, bilo izuzetaka, je izuzetaka poput Hebranga i koji su bili hrvatski orijentirani, ali je bilo... U principu su spadali tamo. I vi kad u jednom Dubrovniku, koje nije veliko mjesto, ni onda, pa ni danas veliko u smislu, ne znam, milion ljudi, vi kad tamo izaberete 50 ljudi, a baš izaberete 50 intelektualaca koji su nosioci nacionalne svijesti, vi ste ostavili obezglavljen narod koji onda tumara, baulja, preživljava, ali ne može dobiti tu dimenziju i tu komponentu. 50 godina u isječku vremena je ovoliko. Ne? Recite mi, što kažete na ovog jednog od onih sa Sutjeske koji imaju veze sa Daksom, a to je Ante Jurjević Baja, kojeg dan danas glorificiraju likovi poput Ostoje Rankovića, Zorana Milanovića, kompletnog SDP-a Bojana Ivoševića i te nakaze ekstremno lijeve, projugoslavenske, neću u političkom smislu nakaze, neću niti spominjati, jer ne zavređuju biti spominjani u ovoj emisiji, ali pa gledajte, bili su dohvatljivi. Gdje se napravio propust? Imamo s druge strane isto na moru, ali u srednjem Jadranu, mjesto zločina preko, Budo Lončar, mumija. I zato ti more hvala, potopljen je tamo gdje je potapao i časne sestre i druge žrtve. Vrlo zapravo slično. Što kažete na to da u današnjoj Hrvatskoj nema prostora za ovakve emisije na javnoj televiziji, ali ima za glorifikaciju jugoslavenskih komunističkih poraza na Sutjesci i Neretvi. Fatalna greška neprovođenja lustracije, fatalna greška činjenica da 95. veliki razgovori su se 95. vodili, jedan od njih je vodio više sati dr. Hebrang sa dr. Tuđmanom, o nužnosti, o potrebi, gotovo ultimativnoj potrebi da se napravi lustracija. Tuđman se na to nije odlučio iz 100 razloga. Jedan od njih je vjerojatno i činjenica da su Mesić i Manolić u onom puču u jednom trenutku imali čak većinu. Bilo je pitanje kako to sve skupa završiti. Mi zapravo plaćamo ceh ne samo lustraciju u smislu da sad ove zločince privedete pravdi ili ovoga, ih izopćite iz društva, nego da se čitavom nizu drugih ljudi koji su bili dio te vlasti i dio tih zločinačkih ovoga sustava i faza raznoraznih, naprosto da ih se iz javnog života ukloni kao što se to radilo u Njemačkoj. Pazite, u Njemačkoj je pred 2 tjedna ili 3 tjedna jedan sud presudio, izvjetrili su mi detalji, dakle, radi se o istočnoj Njemačkoj, zbog komunističkih zločina, mislim da čovjek ima 84 ili 85 godina, osuđen je i presuđen je zbog tih komunističkih zločina, dakle, sad. Dakle, još uvijek se može, ne zato jer će on s 85 godina ići na 20 godina robije, nego zato da se pošalje poruka. Ovdje nema poruke. E, ali poruka je da Plenković i Milanović, koliko god fingiraju svađu, pa i oko predsjedničkih izbora, oko čega ćemo nešto kasnije, šalju vijence na Sutjesku gdje se za Jugoslaviju i protiv Hrvatske borio zločinac odgovoran jedan od za Daksu Marin Jurjević Baja, ali danas nisu baš zapalili svijeće niti su poslali, koliko ja znam, vijence ni Milanović ni Plenković na Daksu. 80. obljetnica, gdje je Plenkovićev, gdje je Milanovićev vijenac? A oni se kao svađaju, zabavljaju narod, oni su kao dva nekakva suprotna brda. Koliko oni zavitlavaju, ovo je istina, ovo je bit, ovo je poanta, kao što bi rekao Plenk im un. Znači, oni idu na Sutjesku sa izaslanicima, sa vijencima, a Daksa zero, što bi rekao AP. Hrvatska uraljama djece komunizma. Sad vidite zašto treba pisati drugi dio te knjige. Ništa se u tom segmentu nije dogodilo. Oni čuvaju te tajne svojih predaka, političkih istomišljenika ili učitelja,
čuvaju i čekaju da vrijeme napravi svoje. I vrijeme će napraviti svoje. Za 20, 30, 50, 70 godina ove generacije koje ne mogu glavu maknuti od mobitela ovoga, ili PlayStationa, naravno da neće o tome imati pojma. Već danas ne znaju. Dakle, treba kupiti vrijeme. Oni strpljivo kupuju vrijeme i postoji par individua poput vas, mene i još par ljudi koji čuvaju tu istinu i pokušavaju progovoriti jer to je ispitno, jer je to nepravda koja vapi ovoga do neba za odgovorom. Na kraju krajeva Hrvatska ne može normalno izgledati. Mi ne možemo hodati po stratištima i zločinima bez i jedne jedine kazne. To jednostavno neće dobro završiti. Interesantno je da je među ubijenima Isusovac po kojem u duši, ovdje mi je gost rekao, on je zaslužio biti mučenik, blaženik, možda i svetac, sigurno po mom osobnom skromnom malom mišljenju, Padre Perica. Ljudi pjevaju u prepunim crkvama diljem Hrvatske i Bosne i Hercegovine i zapravo Republike Hrvatske i Bosne i Hercegovine, meni to sve Hrvatska, i diljem svijeta u našim katoličkim misijama Rajska djevo, kraljice Hrvata, a ne znaju da su autora te pjesme zapravo mučki pogubili na današnji dan prije 80 godina likovi koje slanjem vijenaca na sutjesku gotive Plenković i Milanović. Ja sam u nekim tekstovima pisao da je, znate, šutnja nekad može biti i neka vrst pljeska. Vi kad šutite na neki zločin i ustrajeno šutite, ne samo da nema vijenca na Daksu, nema ga ni u Hudoj jami. Pa jel zaslužuju te žrtve koje su svire poubijene, ali bez apsolutno ikakvog razloga da se kao poruka tom režimu pošalje cvijet jedan? Nema toga. Hrvatska u raljama ima. Djeca ima, ima, ali ne u njihovom kontekstu. Koliko čujem sa terena iz središta hrvatskog glavnog grada Zagreba, postoje ljudi koji su na 80. obljetnicu zapalili 53 svijeće za žrtve Dakse. Idemo sad vidjeti uživo što se zapravo tamo događa u Zagrebu, na Dubrovačkoj aveniji. Oko čela svjezdana ti kruna, ispod nogu stenje pakla zmaj. Rajska djevo, kraljice Hrvata, naša majko, naša zoro zlata, odanik ti srca primi dar. Rajska djevo, kraljice Hrvata, naša majko, naša zoro zlata, odanik ti srca primi dar, primi čiste ljubavi nam šar. Hvala od srca okupljenima, hvala u ime obitelji žrtava, a na Dubrovačkoj aveniji u Zagrebu izuzetno zadovoljstvo i čast mi je pozdraviti predsjedničku kandidatkinju stranke Dom i nacionalno okupljanje, ljudi koji nisu zaboravili žrtve Dakse, sveučilišnu profesoricu Branku Lozo. Gospođo Lozo, dobra vam večer i hvala Isus i Marija. Navijeke Velimire, dobrovečer, pozdrav vama, vašim gledateljima i gostu u studiju. Kako to da, za razliku od svih drugih predsjedničkih kandidata, vi i vaš tim niste na 80. obljetnicu koja je toliko značajna i važna, pa uključujući i aktualne vlasti i vladajuće i grada Zagreba i Pantovčaka, niste znači zaboravili žrtve Dakse? Zašto vam je to važno? Žrtve Dakse predstavljaju simbol onoga što Hrvatsku, hrvatski narod dan danas boli, premda je prošlo čak 80 godina od tog zločina. Zato što su
svirepo ubijeni nedužni ljudi, civili, 53 ljudi ubijenih na Daksi 1944. godine su bili civili koji niti posmrtno, niti članovi njihovih obitelji nikada nisu dobili zadovoljštinu za taj zločin koji je prema njima počinjen i od toga hrvatski narod krvari. Mi smo imali u Novoj Hrvatskoj političare koji su bili saborski zastupnici čak neki u više mandata koji bi za takve zločine našli opravdanje na način ma oni su tako i tako bili krivi, jedino im se nije stiglo suditi. To se je netko usudio govoriti za ove i za druge žrtve na slični način stradale od strane komunista, partizana. U demokratskoj Hrvatskoj, to je rana, to je pljuska hrvatskom narodu, dakle te žrtve se ubijaju i nakon što su već fizički ubijene, ubijaju se ponovno posthumno. Mogli bismo reći, mi imamo Hrvatsku, ali ona nije od ovog hrvatskog naroda. Vi također, vjerujem da ste, ja nisam čula čitav razgovor vaš u emisiji, vjerujem da ste spominjali osobu koja je u to vrijeme žarila i palila i bila strah i trepet čitave Dalmacije, Antu Jurjevića Baju. On naravno nije doživio zasluženu kaznu. Ali ono što ja naglašavam u ovoj kampanji i zašto ja želim jedan suštinski preokret u izborima za predsjednika Republike Hrvatske, a to je nastavak te jugoslavenske misli, tog jugoslavenskog duha koji nas prati i prati i prati i ja želim da mu jedanput kažemo dosta. Vi ste imali u Hrvatskom saboru, mislim čak ne u jednom nego i u više mandata, sina tog zločinca iz onog vremena. I Hrvati su umorni od toga. Stjecajem okolnosti osobno poznajem osobu čiji identitet neću otkriti, čiji je brat bio među 53 ubijene osobe na Daksi. Ta osoba dan danas u dubokoj starosti o tom događaju meni govori šapčući. Ljudi su još uvijek prožeti strahom. I kad vi pogledate da je recimo prije 20 godina Državno odvjetništvo u Dubrovniku htjelo pokrenuti određene postupke da se rehabilitiraju te žrtve. A onda je glavni državni odvjetnik iz Zagreba, a tko prati hrvatsku politiku, dobro će znati tko je to tada bio. Onaj isti koji je ingerenciju nad postupcima za srpske agresore po Hrvatskoj, za zločine po Hrvatskoj prepustio da se postupci vode u Beogradu, taj je zaustavio taj postupak pravni u Dubrovniku. I što da Hrvati jadni rade? Što da rade? Oni se mogu utjecati dragom Bogu, Majci Božjoj, ovom pjesmom, drugim pjesmama, mogu se moliti, a možda je došao trenutak da se molitve tog naroda uslišaju i da jedanput na čelo Hrvatske dođe Hrvat koji voli svoju domovinu. Mi nismo nikakvi ekstremisti, mi nismo nikakvi desničari, mi smo jednostavno domoljubi. I ja ću to glasno ponavljati, mene toga nije sram. Ja volim svoju zemlju voli većina hrvatskog naroda i većina pripadnika drugih nacionalnih manjina koji ovdje žive i tako treba biti. Samo treba sa vlasti maknuti izdanke, izdanaka komunističkog režima i jugoslavenskog duha. Gospođo Lozo, ono što je zanimljivo, spominjali ste tog zločinca Jurjevića Baju i slične. Zapravo, meni je nevjerojatno da, evo, Hrvati, osim što se mogu moliti i pune su crkve, mogu izaći i na izbore. Ali mi je nevjerojatno da su nam pune crkve, a da onda oni koji, a ima i takvih, idu u crkvu, svoj glas daju kandidatima koji su recimo bili članovi Saveza komunista.
Najmanje su dva takva kandidata, to su Zoran Milanović i Dragan Primorac. Za druge nisam provjeravao, neki su i mlađi i tako dalje. Ali, znači, Milanović šalje vijenac na Sutjesku gdje se borio ubojica pa i svećenika sa Dakse. Plenković šalje iza slanika i vijenac na tu istu Sutjesku, a njegov kandidat i kandidat Penavinog DP-a je Primorac koji je bio član Saveza komunista. Pa šta onda Hrvati koji idu u crkvu na izborima, a ne samo molitvama, ne kazne one koji licemjerno tamo traže prvu svetu pričest i guraju se u prve redove, iako su dobili lekciju i na, tijekom mise za domovinu na proslavi Oluje. A zašto ne idu ljudi onda i na izbore i shvate da ne trebaju biti za one koji su glorificirali zločince i glorificiraju zločince i ubojice svećenika sa Daks? Meni se čini da je tu vrlo važan utjecaj medija, kako ih mi volimo zvati mainstream medijima, zbog toga što puk obično vjeruje onome što čuje na televiziji ili što pročita u novinama. Iako su iz dana u dan bombardirani vijestima o tome kako su takve osobe koje ste vi sada opisali i spomenuli imenom pozitivne i da nešto dobro rade za Hrvatsku, onda ljudi tome vjeruju. Da vi sa televizije kažete da je trava plave boje, ja vam garantiram da će određeni broj ljudi vjerovati da to što vidi nije zeleno, nego da je plavo. To je moć medija i zbog toga mislim da nije u redu da su i mediji uzurpirani od istih takvih struktura koji onda se taj krug vrti, jedni druge hrane, uvijek budu isti izabirani, duboka država, zadnji izdanci UDBA-e, oni su sretni i zadovoljni. I jednostavno, mi nemamo drugog načina nego apelirati na hrvatski narod, na svakog pojedinca, da ovaj puta zaista može svojim izlaskom na birališta, zaokruživanjem određenog imena, promijeniti ne samo predsjednika na Pantovčaku, nego zaista promijeniti daljnje korake, usuđujem se čak reći i sudbinu Hrvatske. Zamislite što bi se događalo u Hrvatskoj da na mjestu predsjednika ostane predsjednik Milanović uz Andreja Plenkovića kao predsjednika vlade koji će tu biti barem još 3,5 godine kako se čini. Kuda bi Hrvatska otišla, na što bi to sve sličilo kad smo već sada u ovakvoj poziciji? Zlokobnim posljedicama takvog scenarija ne usuđujem se uopće niti razmišljati. Ono što je također bitno, evo, pitat ću vas otvoreno kao kandidatkinju za koju govore da uzima veliki dio birača Primorcu i da ima šanse za drugi krug, upravo zbog kikseva njegovih, koji možda i nisu kiksevi, nego je narav sliki sa Mesićem i tako dalje. Hoćete li sad i vi kao neke predsjednice prije jedno obećati ili drugo učiniti? Ukoliko postanete predsjednica Hrvatske države, hoćete li slati vijenac na Sutjesku ili ćete biti na Daksi za godinu dana, pa makar i na 81. obljetnici? Mislim da meni niste ovako pitanje trebali uopće niti postaviti. Moje srce je uz žrtve Hrvata, naročito uz žrtve hrvatskog naroda kroz razdoblje Drugog svjetskog rata, Jugoslavije, Domovinskog rata. A tih je žrtava toliko bilo, ja tek čekam, stvarno iskreno čekam, da pravi povjesničari iznesu u javnost stvarnu istinu, da se prestane lomit kralježnica hrvatskom narodu, stalno namećući nekakve kolektivne krivice za poluizmišljene i nedokazane zločine, a potpuno zanemarujući zločine i žrtve koje je hrvatski narod pritom pretrpio, ne vodeći nikada niti jedan agresorski rat. I čekam taj trenutak da takve istine dođu u javni prostor, da uđu u naše udžbenike i da se Hrvati vesele i ponose isticati da su Hrvati, da se raduju svojoj trobojnici, da pjevaju svoju himnu,
da slave svoju teško izborenu domovinu i da grade svoju budućnost uz ekonomski napredak i sve ono što očekujemo da nam još omogući da se mlade obitelji i drugi povratnici vrate, iseljeni Hrvati vrate u Hrvatsku, da jedanput imamo ispred sebe ružičastu budućnost bez sutjeske. Ono što je, eto, zaključno, pa ću vam novi nastavak knjige nakon desetljeća kolege Dujmovića, koji je večeras gost Bujice, je Hrvatska u raljama djece komunizma. Vaša pobjeda bi sasvim sigurno izbavila Hrvatsku iz tih ralja, a upravo žrtve Dakse simboliziraju na neki način ono što su nam presjekli. Presjekli su nas u svakom smislu. To je nešto kao mini Katinska šuma. Ona je od Poljaka, gdje su bile također žrtve sovjetskih komunjara. Znači, kada smo slušali imena i vidjeli da je tu student od 20 godina, da je tu gradonačelnik, da je tu ravnatelj Dubrovačkog zbora, da je tu zemljoradnik, školski podvornik, svećenik. Oni su zapravo išli ubiti sve. Poštar, da. Komentar za oni kraj. Imamo sve, li snagu to društvo i zapravo na neki način postaviti onako u temeljima, zapravo na prave temelje, pa da onda i prosperitet o kojem govorite i ekonomski, sve ono što je također važno, ali bez povijesne istine ne može se graditi ništa ni u bilo kojem drugom smislu, ni u ekonomskom, ni u socijalnom, političkom i tako dalje. Dodatna jedna tragedija koja ne znam da li se uz sve ove tragedije koje su se odnosile na gubitke doslovno života brojnih znamenitih Hrvata kroz povijest. Dodatne žrtve su također za one koji su preživjeli, koji su ostali živjeti u Hrvatskoj, da oni nisu smjeli u vrijeme Jugoslavije zauzimati značajnije položaje. Ako je ko bio vrhunski u svom poslu, mogao je napredovati samo do određene razine. Iznad te neke razine trebala je partijska knjižica. I onda ste imali u biti jedan dodatni gubitak u stvaranju inteligencije naroda, mislećih ljudi. Jer ako ne možete slobodno misliti, nego eventualno kući šaptati sa svojom djecom, pitanje da li će i ta djeca, kada postanu i stasaju u odrasle ljude, iznositi pravu istinu o Hrvatskoj, da li će biti dovoljno odvažni. Dakle, nama je, kako ja to sam već rekla, savinuta kralježnica. Mi smo se uzdigli hrabro u Domovinskom ratu i ja sam presretna radi toga. Ja se divim hrabrosti svih branitelja. Ja bih voljela osjetiti barem mrvicu te hrabrosti koju su oni iskazali, ali ono što sada očekujem, kada su već stasala i djeca tih branitelja, da se stvori jedna nova hrvatska inteligencija, obrazovani ljudi, pametni ljudi, vrsni obrtnici koji će ovu zemlju graditi i iznijeti na svojim leđima budućnost kojoj se nadamo. Za kraj, gospođo Lozo, evo kako je gospodin Dujmović također kolega po struci, to senior kolega, umjesto da komentira u studiju, htio se uključiti u ovaj razgovor, pa ne znam, Dujmović, imate li pitanje za damu ili... Lijepi pozdrav. Samo sam htio jedan dodatak staviti na ovo vaše pitanje. Naime, zapravo kao statistička paralela, da tako kažem, pogotovo mlađim generacijama, da se vidi zbog čega mi uporno govorimo o ovim stvarima. Vidite, kad je bačena atomska bomba na Hirošimu i Nagasaki, ubijeno je 130.000 ljudi. Po službenim slovenskim podacima, po podacima o kojima barata Slovenska akademija znanosti, Slovenija je najveća grobnica u povijesti Hrvata i tamo leži 200.000 ubijenih Hrvata nakon 8. svibnja 1945. To su te relacije koje, dakle, to je više od atomske bombe koja je bačena na Hirošimu i Nagasaki.
Japan je bio saveznik Njemačke u Drugom svjetskom ratu. Oni obilježavaju ponosno i dostojanstveno svake godine u kolovozu ovoga, taj čin. Napravili su monumentalne spomenike. A pogledajmo hrvatski odnos prema tih 200.000 stradalnika, ljudi koji su ubijeni, ljudi koje nismo ni sahranili ljudski, a evo već je 70-80 godina od toga. Evo samo sam taj dodatak htio da stavimo u neke relacije o čemu govorimo. To je više od atomske bombe na Hirošimu i Nagasaki. Komentar gospođe Lozo. Ja sam vrlo svjesna te činjenice, a ako bi bilo tko kojim slučajem tako nešto mogao povremeno i zaboraviti, imamo u našim redovima profesora Andriju Hebranga koji to stalno ističe, koji je bio voditelj tih komisija koje su na tome radile, čiji rad je ukinut, sredstva dokinuta. I to je jedna bolna istina s kojom se mi danas moramo suočiti i moramo dati svoj doprinos. Ja ću dati svoj osobni doprinos pozicije predsjednice Republike Hrvatske da te nevolje jedanput završe. Te tužne nevolje s kojima mi moramo živjeti i koje nas bole u našoj svakodnevnici. Tome želimo jedanput stati na kraj i odati dostojanstveni počinak svim tim nedužnim žrtvama, a hrvatskom narodu vratiti ponos. Da nevoljama u narodu bude kraj. Za kraj, gospođo Lozo, evo jedno aktualno pitanje. Bliži se do godine ista 80. okrugla obljetnica Blajburške tragedije, inspiriran zapravo opaskom kolege Dujmovića. Konkretno pitanje, zbog čega Japancima koji su bili, dakle, kao što je rekao, dio sila osovine, zbog čega je njima dopušteno komemorirati Hirošimu i Nagasaki, a Hrvatima nije dopušteno komemorirati blajburške žrtve u Austriji? Kakvi su to kriteriji i tko to nas vodi? Jer bili u Japanu na vlasti socijalisti, tradicionalisti, desni ili lijevi, to je neupitno. A mi imamo izdajice na lijevoj strani koje su potomci ubojica i onda još huškaju, guraju lažne rezolucije, što će biti naša tema u ponedjeljak po austrijskim parlamentima. Zašto je to tamo dopušteno, a ovdje nije, iako je i tijekom komunizma i Titove Jugoslavije komemoracija na Blajburgu bila? Hoćete li vi kao predsjednica Republike u svibnju sljedeće godine, 80. obljetnicu, budete li izabrani, inzistirati da sa svojim narodom dođete tamo, što nitko do sad od predsjednika, od kad imamo Hrvatsku 30 desetljeća, nije napravio, išli su neki solo. Hoćete li doći sa svojim narodom tamo? Osobno, upravo ne bih željela davati obećanje koje je samo po sebi, koje se samo po sebi u cijelosti podrazumijeva. Moj odgovor je, dakle, da, ja ću biti tamo. Ja ću biti tamo, ali vam kažem, mi možemo se ljutiti na austrijske vlasti koje su u nekom trenutku ovakve, sada su malo drugačije. Također je, znamo i da je pravni spor oko livade na Blajburškom polju isto riješen u hrvatsku korist, da sada to ne elaboriramo. Imali ste nedavno gosta koji je to mogao puno kvalitetnije i detaljnije objasniti. Ali ono što ja želim reći, krivica leži na nama u Hrvatskoj. Konkretno, ne na hrvatskom narodu koji dobro zna što treba i kako treba napraviti. Leži na osobama koje su na vlasti, koje drže poluge vlasti i sve počinje od glave. Stavite na čelo ispravnog čovjeka, ispravnu ženu i sve će se promijeniti u vrlo kratkom roku. Jer to ide iz centra upravljanja. Ako naš predsjednik uopće ne mari za doživljaj Hrvatske izvan granice Hrvatske, ovo što ne mari unutar Hrvatske, to smo već puno puta govorili, ali sad smo u Austriji sa našom temom. Ako on ne obilazi
takva stratišta, nije mu na kraj pameti, ako ne obilazi veleposlanstva, ako ne bira ljude da kvalitetno reprezentiraju Hrvatsku u tim veleposlanstvima, nego tamo, kao prvo, uopće ih ne izabire, tu vlada kompletna blokada, a i oni koji su uz časne iznimke, poznajem ih nekoliko, koji tamo sjede su izdanci onog vremena, djeca i unuci bivših komunista. Onda što se imamo čuditi, ne možemo kriviti Austrijance za ono što sami nismo htjeli ili mogli promijeniti do sada. Zato kažem, ovo nisu obični izbori. Na neki određeni način Hrvatska je sada na prekretnici. Apatija koja je zavladala u društvu, koja je zavladala kod mladih, da uopće ne znaju kad su izbori, ne zanima ih, misle da se ništa ne može promijeniti, samo radi par sto eura veće plaće odlaze iz svoje domovine. To se sve može promijeniti za okruživanjem jednog slova na jednom listiću. Nevjerojatno, ali je tako. Ja se zaista nadam da će ovaj puta Hrvati iznijeti svoju budućnost na svojim leđima na ovaj način u određeni datum. Profesorice Lozo, hvala vam od srca na javljanju. Hvala i gospodinu Dretaru, kojeg vidimo, i gospođici Pahor i gospodinu profesoru Dobroviću, Mariću. Ne vidim baš dobro, pa nek se ne naljute ostali koje sam zaboravio spomenuti, ali lijepo vas je vidjeti u društvu odvažnih ljudi, ljudi koji gledaju u budućnost, a drže do naše povijesti. I vi ste okruženi i mladim ljudima i vidim da je tim zapravo spreman za jedan demokratski pobjednički pohod prema Pantovčaku. Hvala vam svima od srca, posebno u ime obitelji žrtava kojih ste se jedini prisjetili na današnji dan. Veliko poštovanje i pozdrav. Pozdrav i vama. Gospodine Dujmoviću, zapravo kad gospođa ovako priča, ja bi to malo i radikalnije, ali onda mi kaže moja mama, kaže ne, pa gospođa je baš kak treba, pusti je da govori, pusti je da bude ono što je, da Hrvati vide da imaju alternativu, da se može, da postoje ljudi koji svojim znanjem, životom i stavovima koji su konkretni, čvrsti, a na tako fin način ih obrazlaže. Pa jel, hoćemo doći k pameti pa poslušati profesora Hebranga, ako ne moju mamu, koji je eto tako komplimentirao njezinog hrabrog oca i nju i njezinu obitelj po suprugu, gdje su upravo ovi povjesničari koji ste i vi ugošćavali, a koji drže do toga da se Hrvatska napokon izvuče iz ralja komunizma, a predsjednički izbori ove ili ne znam, možda će biti na početku sljedeće godine, mogu biti prvi korak k tome, pa ćete možda morati mijenjati korice knjige. Dao Bog da nema razloga da ta knjiga izdaće, niko sretniji od mene. Sjajan kandidat, gospođa Loza je sjajan kandidat, njezina biografija je, što je izuzetno važno, besprijekorna. Njezina biografija je sjajna, ona je napravila fantastičnu karijeru, za hrvatske razmjere fantastično. Ona je majka, mislim, četvero djece. Petero djece. Dakle, ona pokazuje, te dvije dimenzije su u Hrvatskoj gotovo raritetne. Jako je važna jedna i druga dimenzija. Dakle, govorimo sad o njezinoj općenitoj biografiji, da tako kažem. Kad čujete njezine stavove, oni nisu ovako vehementno izrečeni kao što vi ili ja govorimo nekad, ali to nije ni važno. Mi smo malo pregrubi. Ona govori, da, možda. Ali ako si malo ovako istih stavova, ali fina, pametna, obrazovana žena, obiteljska, onda možeš više zagrabiti. Mi smo, kolega, do 10-15%, mi smo preekstremni u nastupu, ali ovo je za 52-3. Pitanje temperamenta, ja se ne sjećam se kad smo imali takvog kandidata na predsjedničkim izborima. Dakle, ženu koja je napravila sjajnu karijeru, majku petero djece, elokventnu intelektualku. Mogu vas prekinuti, makar ću dobiti od starog po zubima, ali ovako,
Svi govore te jezike, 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 jezike. Plenković, normalno kad Hrvati ne znaju francuski, pa misle da on super govori francuski. Onda dođe Boštjan Turk u Bujicu i kod vas pa kaže da bi ga srušio s francuskom. Žena se ne razmeće. Na stranu Stipe Mesić s kojim se Primorac slikao, on je bio svjestan, Burduš ne zna jezike, pa je rekao šta bi radili prevoditelji. Gospođa govori 3 ili 4 jezika. Dobitnica je rektorove nagrade za najbolje predavanje na sveučilištu na engleskom jeziku. Ona se s time ne razmeće. Ona je udavala sina u petak. Kažu mi ovim Dalmatinci, ženila sina, ja sam se udao jer sam zet u Vukovaru, ali ona je ženila sina, šalim se. Petak je pa smo malo opušteni. Ona nije trčala da gura u Gloriju ili negdje da procure fotografije, neće gurati kolica po Cvjetnom trgu. Ne da na privatnost. Onda ljudi pitaju gdje je ona i jel drugi kandidati ispadaju ko Jaca Kosor iz paštete, tako oni iz kozmetičkih salona u dizajnerskim bluzicama. Da, da. A kad ih pitaš za pobačaj, kad pitaš neke druge kandidate jesi li rasturila možda brak nekome, nema tih pitanja. U američkoj kampanji na Fox News novinari poput mene bi najnormalnije mogli pitat neku kandidatkinju, ej, razvela si čovjeka od žene, odvojila si dijete od majke, a ona ima 5 djece i nije rasturila svoj brak. A ako je konzervativni kandidat, imam pravo postavljati takva pitanja. Prava samozatajna intelektualka, kažem tako, ne sjećam se da je ikad u predsjedničkoj kampanji, doista se ne mogu sjetiti, da smo imali jednog takvog kandidata sa takvom puninom biografije, sa takvom intelektualnošću, sa takvim stavom, sa takvim držanjem i sa takvom postojanošću stavova. E sad, znate, zeznuli su vas iz režije, jer kad ste vi pričali o kandidatu, dobro, ne kandidatkinji, dajte kolega, pogledajte kaj su vam pustili. Ovo nije on pričao Draganu Primorcu, ovo su pustili. Vi ste pričali gospođi Lozo. Ali kaj vi mislite o kandidatu Andreja Plenkovića i Ivana Penave? To je njihov kandidat. Da, trebala bi nam cijela emisija. Dajte, molim vas, najte. Hebrank je cijelo o njemu, ali dajte vi bar 5 minuta. Dakle, ja ovoga... Šerbeđija, evo, dajte. Hebrank nije o... Hebrank je više o Mesiću. Dajte vi o Šerbeđiji. Ovako, znate na što meni ovo liči? Meni ovo djeluje kao zapravo sadvercipelarenje nacije od strane Andreja Plenkovića. Dakle, pazite vi, da je HDZ poslao u borbu Ivana Anušića, on bi pomeo Zorana Milanovića. Dakle, da se radi o Hrvatskoj, o hrvatskim interesima, o tome da na Pantovčaku bude postojani normalni Hrvat, onda je Plenković mogao poslati Anušića, mi bi imali savršenog predsjednika. Vi kad šaljete, vi kad šaljete kandidata koji se gura ogurati ovome Mesiću, ne znam ko više od HDZ-ovaca po defaultu ne podnosi Mesića. Kad pošaljete kandidata koji se slika s Josipovićem, Mesićem i Šerbeđijom, vi zapravo radite budalu od birača. To je dio... Primorac je zapravo dio Porfirijevog zagrebačkog kružoka, ispada po slikama. Pa dakle, kako možete postati... I to je dakle, sad ta razina iživljavanja koju Plenković radi nema kraja. Ovo iživljavanje. Dakle, ove slike nisu nužne. Ovo sve skupa nije... Zašto se to radi? Koje... Jesmo stvarno ušli u fazu takve perverzije i takve abnormalne moći pod egidom mogu što hoću, da se ovo radi namjerno. Meni ovo djeluje stvarno perverzno. Ajmo da ljudi plastično to vide. Ne znam je li dobar izraz. Ajmo sad vidjeti još jedan put. Samo one kadrove režija, molim vas. Ovo nisam planirao. Ajmo da Dujmović komentira. Ajmo sad. Predsjednička kandidatkinja stranke Dom i nacionalno okupljanje, sveučilišna profesorica, majka 5 djece, Branka Lozo, samo dajte da vidimo te kadrove, pa da onda vidimo kandidata. Evo, to je Branka Lozo, to su ti kadrovi. Ona se sjetila danas Dakse, 53 svijeće, uključujući i jednu za svećenika koji je napravio prekrasnu hrvatsku nacionalnu i vjersku pjesmu Rajska djevo kraljice Hrvata. A sad idemo vidjeti kandidata Plenkovićevog HDZ-a i Penavinog DP-a. Evo njega, nije baš sa svijećama, nego je sa Burdušem u kolicima. Gospodin Dujmović, evo tu je, vidimo sa Antom Nobilom,
braniteljem udbaških zločinaca koje je po tamburi dobio od Mira Barišića. A gledajte kakv dragoga bogeka gleda Fraduše. Mislio sam da je Prkačin, ali ono je ipak Rade Šerbeđija ziškar lakom. Nema se šta komentirati. Ma gledajte, to je sad, znate, mi smo ušli u fazu ovoga u kojem više komentari, više ne moramo ništa objašnjavati. Dakle, mislim da je sve jasno. Ušli smo u fazu krajnje perverzije. Dakle, vi iz perspektive Franje Tuđmana, stranke koja je stvorila državu, nudite kandidata koji se slika, a da mu to ne treba. Dakle, ja ne znam ko je lud u toj priči. Ko tu nema zrnce pameti? Možda šef kampanje koji mu radi probleme da bi onda uzeo veću lovu da ih pokuša riješiti. Ne znam, uglavnom ovo je stvarno perverzno i opasno. Dakle, Zoran Milanović se pokazao kao čovjek koji je nedorastao Pantovčaku i ovo je opasna priča. Dakle, njega stvarno netko mora pobijediti i netko ga tamo mora zamijeniti. Ako čovjek koji je dobio najviše... Mislite da Branka Lozo može? Pa ja se nadam, kako bih rekao, ja sam optimist ovoga. Pitanje je šta će tu mediji dopustiti ili neće dopustiti. Pa i vi ste mediji. Da, ali mainstream moja misija je mediji. Mainstream mediji. Jesu, da. Nismo ni prvi ni zadnji put se izborili za nekoga. Šta će biti poslije, nama ne bude. Dobro, to je sigurno. To je točno, uvijek je tako bilo. Da. Ali znate šta, zašto se to događa? Pa događa se, dragi gledatelji, zbog današnjeg glasovanja. Evo, idemo sad u drugi dio emisije. Idemo vidjeti današnje, moramo biti aktualni, glasovanje u Hrvatskom državnom saboru. Glasovalo se o takozvanom izvješću o provedbi Ustavnog zakona o pravima nacionalnih manjina za 2023. godinu. Ima to još bla, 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 kak se to zove, ali da ja vama pojednostavnim. Glasovalo se o izvješću o tome slaže li se Hrvatski državni sabor sa izvješćem o Pupovčevom etnobiznisu i tome koliko je i kako trošio cijelu prošlu godinu. I znate ko nije bio protiv Pupovčevog etnobiznisa? Vjerovali ili ne? Protiv izvješća nije bio Ćipe. Niti benavistička konjokradička bratija, ali bili su od ukupno 4 zastupnika zastupnici stranke Dom i nacionalno okupljanje, dr. Igor Peternel i gospodin profesor Krešimir Čabaj, koji je ušao s liste u Hrvatski državni sabor u 4. izbornoj jedinici koju je predvodio predsjednik stranke Dom i nacionalno okupljanje, Mario Radić. Oni su bili dosljedni i ostali su protiv, a ovi odjedanput, znate, nisu baš bili za, ali oni su odjedanput suzdržani prema Pupovcu, ali nisu više protiv njega. Pogledajte. Izvješće o provođenju Ustavnog zakona o pravima nacionalnih manjina i o utrošku sredstava osiguranih u državnom proračunu Republike Hrvatske za 2023. godinu za potrebe nacionalnih manjina. Predlagatelj je Vlada Republike Hrvatske, rasprava je zaključena. Sukladno prijedlogu saborskog matičnog radnog tijela dajem na glasovanje sljedeći zaključak. Prihvaća se izvješće o provođenju Ustavnog zakona o pravima nacionalnih manjina i o utrošku sredstava osiguranih u državnom proračunu Republike Hrvatske za 2023. godinu za potrebe nacionalnih manjina. Molim glasujmo. Glasovalo je 125 zastupnika, 74 za, 47 je bilo suzdržanih i 4 protiv. Dakle, donesen je zaključak kako ga je predložilo matično radno tijelo. Nije bila, barem u drugom dijelu, ćirilica Milomira Marića, nego bujica moje malenkosti. Iako, kako su stvari krenule, na kraju će, nemaju gdje, k meni se ne usude doći, iće na kraju gostovat, ni kod vas neće, nego će ići u Dobro jutro Srbijo, kad prime Vučićevu Srbiju u Europsku uniju. Ali možemo se mi sad šaliti, možemo se zafrkavati, ali gospod Dujmović, koliko puta smo ih ogustili? Mea culpa. Strašno. Dakle, znači, da. Likovi od kad su se prodali ne javljaju se na telefon. Zvali su me neki od njih, evo i Ćipe, da mu pišem govore za sabor. Ne znam komu sad niti ne govori više. Imamo ko pisati, ali...
Dakle, jedan od razloga zašto sam tako kasno krenuo u sezonu, jer mi je trebalo vremena da se saberem od ove izdaje svih izdaje. Evo, sad ste me povukli za jezik, pa ću reći iskreno, jer je to... Nije vas bilo zbog šoka od izdaje? Da, više nisam znao šta ljudima reći. Čekajte, dakle, ako vas izda ratni stradalnik, čovjek koji je proveo mjesece u srpskim logorima, čovjek koji je metafora Hrvata i Vukovara, onda mjesecima sam razmišljao čak da šta ja više mogu reći nakon toga. Međutim, treba se boriti... Bilo vam je neugodno koji meni. Ja nisam mjesec dana smio na ručak doma, nisam znao ocu pogledati u oči. Što reći, tako je, što ljudima reći. Međutim, život ide dalje, treba objasniti o čemu se radi. Radi se o izdaji svih izdaja. Znate kako je Corleone ovoga rekao? Ne znam, vi ste iz tog vremena, recite. Ne, problem sa izdajom je tome što ona nikad ne dolazi od neprijatelja. I zato je teško prihvaćamo. Dakle, to je baš, ta izdaja baš peče. Na stranu što smo vi i ja izmanipulirani jer smo im davali prostora koliko je god trebalo. Vjerovali. Neću se opravdavati, ali Dujmoviću, pratim vas. Pa skinuti ste sa HRT-a jer ste, mislim, ugostili Hasanbegovića, Petrova i tak dalje. Nakon pada Karamarka. Znači, ali vi niste promijenili svoje stavove. Ja, neću se opravdavati. Pa ja i dalje branim pravo HOS-a da se pozdravlja svojim pozdravom. Po cijenu kazne na ovoj televiziji nisam se htio ograditi od toga. Ovi šute i još licemjerno idu na Thompsonov koncert gdje hapse mlade ljude ponovo. Znači, oni govore o tome da ne treba tijekom afričke svinjske kuge zdrave svinje ljudima ubijati, neće imati za Božić ljudi odojke. A sad provode isti taj narativ. Da ne govorim o drugim vrstama izdaje. Ali mi i dalje govorimo jedno te isto, a oni žele zabraniti, htjeli su zabraniti Bujicu, a ne ukinuti Novosti. Vas bi htjeli vidjeti bez posla, a ne Sašu Miloševića i Dežulovića. Ne, strašno. Ta izdaja je zastrašujuća. Ona ima niz segmenata koje oni uopće nisu svjesni. Ne zato jer je to korektno i pošteno, nego zato jer će to, jer Odium napravi svoje. Jako puno ljudi na Domovinski rat, na stradalnike rata, a jedan dio ljudi možda čak i na Vukovar, nakon ovakve čipine izdaja, neće gledati jednako prije i posle toga. Oni uopće nisu svjesni kako pozitivno breme su nosili. Taj čip uopće ne razumije da je on metafora Vukovara. Bio, da. Znaš što znači biti metafora Vuk? Pa ja ne znam, možeš li imati slađi križ u životu? To baciti u smeće i u blato, ti ljudi uopće ne razumiju. I ne samo on. Čitam niz vedeta ratnih koji stoje uz ovo, koji šute danas kad su oni digli ruku za ovo. A do kraja mandata još ćemo vidjeti, jer kao što ste vidi, Plenković će nastaviti sa svojom politikom do zadnjeg zareza. Ako oni žele koristiti beneficije vlasti, oni će morati podržavati apsolutno što god njemu pada na pamet. U roku 3-4 godine, to je tragedija, oni ne razumiju tu tragediju, te vedete ratne koje stoje uz njih će do te razine izlizati svoju kamanicu. Da ono što oni stvarno jesu i metaforu koju nose, ona za 4 godine neće vrijediti 10% onoga što vrijedi, a 90% onoga što bi trebalo vrijediti. Oni uopće ne razumiju. Znači, oni su riskirali ono na što se pedava zapravo onako demagoški samo često poziva u obračunima sa neistomišljenicima. Oni su, dakle, na kocku stavili zaista svetinje. Tako je. I to je oni su se kockali s Vukovarom radi sitno sobstvenosti, što bi Srbi rekli. Kad sam ih branio u onom isječku vremenu dok su pregovori trajali, ja sam doista rekao tu rečenicu i stojim uz nje. Kome ćemo vjerovati ako ne njima? Zato jer sam mislio da je ova izdaja nemoguća. Nakon ove izdaje ništa više nije isto. Treba će 500 puta više vremena i gurati taj kamen uz brdo da se dođe na početak kad je ta opcija i strana i stranka nastala. Ali bilo je i padova, pa se dizalo. I kad je bilo ono sa Škorom, pa su rekli nikad više, pa je bilo više mandata. Ruža Tomašić je prije 5 godina na izborima za Europski parlament imala 8,5%. Stjepo Bartulica, koji nije bio samo napadan i žrtva hajke od strane lijevo ekstremne dominantne medijske kamarile, nego je noževe u leđa primao od ovih izdajica. Znači, on je ponovio 8,5%.
To me je vratilo. Znači, može se, tako, to se može. Tako je, to me je zapravo vratilo, da budem iskren, ta činjenica da ovakvi ljudi, poput gospođe Loze, ona nije jedina, da tu postoji tim ljudi u toj stranci, ne samo u njoj, tim ljudi koji može izgurati. Samo je pitanje, publici to objasniti. Može donesti onu Hrvatsku koju... Nastupate vi, zato sad objasnite ljudi. Ja, i vi. Nažalost, niko drugi, osim tu i tamo još poneko, jer je ta cijela scena svedena na nas 4-5. To je posebna ovoga perverzija te činjenice. Mislim, ako neko ima čistu biografiju, ako neko normalno govori, ako neko hrvatski govori, ako je neko akademski građanin, notabene intelektualac prvog reda, onda je to gospođa Lozo. Koga hoćete ako nju nećete? E, neki hoće srpske kulturne centre. Kleli su se i meni i vama u studiju nema. Sad, pazite, oni su 2023. godine Plenkovića zbog ovakvih stvari prozivali veleizdajnikom. Jer ovo izvješće baš za tu 2023. u kojem su Čipe i ekipa bili najagilniji protiv onoga što se sada provodi. Ali to ide ko gljive poslije kiše. Pa to su takvi novci. Slušam nema za vrtiće, prokišnjavaju krovovi. Danas slušam vijest na radiju. Invalid živi sa 230 eura. Pa uzmite Pupovcu milijune. Pa ajde, vidjet ćemo sad kada je Ninuška Obuljen. Mi nismo prezime Obuljen u kontekstu posljeratnih zločina u Dubrovniku spominjali, a neki mi govore da je bilo i tog prezimena. Ali kako je moguće na saboru HDZ-a prije 8 godina, Dujmoviću, kad ste vi bili na HRT-u, ja na maloj lokalnoj televiziji, Hasanbegović je dobio 1227 glasova i najviše za člana predsjedništva tada Karamarkovog HDZ-a. A Nina Obuljen 8 godina nakon Plenkovićevog povratka iz Brisela i misije detuđmanizacije 700 i nešto, 38. Znači, provedena je detuđmanizacija i s druge strane ipak moram primijetiti i reći da je više od 300 izaslanika bojkotiralo taj preokret i nisu htjeli glasovati, ignorirali su. Nisu htjeli dati legitimitet Plenkoviću. Nisu došli uopće. Nisu ni došli. Što nam to govori? Da bi Lozo mogla dobiti, znači, glasove malih HDZ-ovaca koje reprezentira tih 300 izaslanika koji bojkotiraju Plenkovića. Tako je, zato jer uvijek treba lučiti HDZ na terenu od vrha HDZ-a. HDZ na terenu je jedna priča, tu ima more čestitih i poštenih ljudi, pravih Hrvata. Vrh HDZ-a je posložen onako kako ga je Plenković posložio. Dakle, ako se njemu čini da bi bilo idealno, ovo djelo je baš kao meni ovoga... Hrvatski, briselski stol. Tako je, da. Koga hoćete da ima najviše glasova? Naravno, najdraža ministrica. I tako je to. Nemoguće. Pa ne može biti da su pred 7 godina. Pa pazite, to je salto mortale od 360%. Dakle, ako je HDZ glasao pred 7 godina ovoga, većinski za Hasanbegovića, apsolutno je nemoguće da 7 godina kasnije glasa, pa mislim, to su više manje isti ljudi. Svakako je ista politika. Njih dvoje ovoga, reprezentiraju dijametralno suprotnu politiku. E, sad se vedeta ona, nove kulturne politike, Primorac kandidat, vidjeli smo njegove slike sa Šerbeđom, još ćemo jedan put vidjeti, jer ću vas pitati za film, gledao nas u Dalmaciji, pozdrav Dalmaciji, film o Draženu Petroviću. Danas sam dobio provjerene i provjerio informacije, nisam stigao pripremiti priloge, to će biti jedna posebna tema, da je Dina Obuljen uvjetovala da za film o Draženu Petrovića, na koji su Šibenčani ogorčeni zbog izostavljanja, sad sam siguran, namjernog, najvažnije domoljubne, patriotske, hrvatske crte Dražena Petrovića. Sjećamo se, hodao je po prosvjedima ispred UN-a, po Americi lobirao. Ma mislim, bio u spotovima HDZ-a, bio u Franju Tuđmana. Sjajan Hrvat. Absolut. I sad, absolut. Znači... Svađa s Divcem. Tako je. S onim govnetom koje je uzelo onu našu zastavu sa prvim bijelim i obrisao je cipele. Smeće jedno. I sad pogledajte ovo. Znači, uvjetovala Nina Obuljen provjereno producentima da ako hoće novac od HAVC-a, moraju za redatelja uzeti Šerbeđinog Radetovog sina Danilo.
vaš komentar toga. Ne, nemate tu šta komentirati. Stvari su postale toliko očigledne da i očite da se tu nema šta reći. Ovo nije prvi put. Pa se ta priča s Havcom ide još od onog filma pomozite mi sjetiti koji je sniman o ratu gdje su izmislili Una, Hrvatska. Dvorna Una. Dakle, mi nemamo raspetljanu priču. Niko za to nije odgovarao. Dakle, tu se krčmi u okviru istih ljudi, istih krugova i kao što se vidi, glavni zadatak je da se obriše nacionalni karakter. Pa onda čak i Dražena Petrovića. Mislim da će to još biti dosta problema jer iz Šibenika stižu prigovori i prosvjedi, zato jer je to klasična, tipična manipulacija. Ovo je, dakle, sve ovo što mi živimo sada, zapravo je pokušaj konstituiranja kulturnog, pa pomalo i političkog jugoslavenskog prostora. I kad sam bio na tribinama u Srednjoj Bosni, pitao me kamo idete, bio sam i na Kupresu i u Rami nekoliko dana, družio se s tim ljudima i gledam kako oni žive život i žive hrvatstvo. Kamo idem? Idem u Jugoslaviju. Ali... Jer ovo gdje sam se vratio, jer ovo, dakle, ne možete ignorirati da je Dražen Petrović košarkaš najbolji na svijetu. Šta možete ignorirati? Izvučim u hrvatsku dimenziju. Tako u kazalištu. Pa je onda tako samo ovome, tako... jugoplastika. Tako je, tako je. Pa je onda samo košarkaš. Tečkalicu bio... dobijem kad čujem jugoplastika. Koji je bio dobar košarkaš? Jugoplastika. Ne smije se reći da je bio dobar Hrvat. To jedan put neko mora. Mislim, mi trčimo u propast na ovaj način. A dajte pogledajte kako trčkara, malo da i to prokomentirate, to su ipak kadrovi tjedna. Nina Obuljen na otvorenju Srpskog kulturnog centra u Zagrebu, nakon toga Porfirije stiže u Osijek, pa tamo Škropi. Režija, dajte da vidimo te slikice, te kadrove Milorada Pupovca i Ninuške Obuljen. Evo jedan reprezentativni centar. I pazite šta je Pupovac dvije stvari naglasio tijekom otvorenja. Da je tamo bile su ustaške ženske, 41. pa je onda, i to je bilo grozno. Onda je došao period super, to je bilo kad je tamo bila redakcija Zagrebačkog dopisništva Beogradske borbe, to je pohvalio. A onda poveznica s 41. onda su opet došla grozna vremena pljačke 90-ih je rekao, pa je to povezao i tu je najpopularnija članica predsjedništva Ninuška Obuljen, gospođa ministarka, koja plješće Miloradu Pupovcu kada vrijeđa Tuđmanovu Hrvatsku i nezavisnu državu Hrvatsku. Gledajte, ako u Hrvatskoj osvane 40 srpskih kulturnih centara... Ne ako, nego će osvanuti. Da, dobro, ali još uvijek smo u kondicionalu. Onda će srpska manjina na kugli zemaljskoj biti manjina sa apsolutno najvećom količinom, ako je statistika od 120-150 tisuća hrvatskih Srba u Hrvatskoj po popisu točna, to znači da na svake 3-4 tisuće, a gledajte, to nema ni u Norveškoj, ni u Finskoj, ni u Japanu, ljudi stiže jedan kulturni centar. Dakle, to je svjetski rekord. A šta hoćete kad su oni kulturni? Sjetite se samo nedavno, ona ni baba ni deda, šta im je predsjednica sad njihove skupštine, Ana Brnabić. Jeste vidjeli kako psuje? Kaže, mrž, bre, i onda u PM... A mislio, dečko psuje kad ono... Vidim, možda je ipak žensko, jer ima piskutav glas, ali vidite kako su oni nekulturni u Beogradu, a kako su kulturni u Zagrebu i Hrvatskoj. Hrvatska će od tih centara imati sa tim centrima imati strašnih problema. Tu će biti svega najmanje kulture. Dakle, mi sad imamo ocrtanu, to je vjerojatno negde dopušteno u nekim razgovorima, ko zna kakvim briselskim. Dakle, Crna Gora je više manje pala u njihove ruke. Bosnu drže u pat poziciji sa Dodigom. A u Hrvatskoj je, dakle, pušteno da uđu sa 40 kulturnih centara i ne samo sa 40 kulturnih centara. Treba se uvijek sjetiti onog dokumenta koji je izglasala vlada sa DP-om prije ljetne stanke, u kojoj stoje i gradnje OPG-ova samo na prostoru gdje žive manjine, dakle sa posebnim beneficijama, povrata kadrovskih stanova, to ne treba zaboraviti. Ovi snajperisti što su pucali po braniteljima Osijeka. Sve su to izglasali ljudi koji su bili gosti vama i meni u emisiji. To je ali sad pazite, nema Čipu, moram sad malo, ćemo se konfrontirati. Jedan od njih... On nije bio u vladi, on to nije izglasao. Jedan od njih se...
vraća, navodno, u HDZ. Pogledajmo naslovnicu Novog broja 7 dnevno, a vidjet ćemo i najveću političku ljubav magistra, uskoro akademika Dabre iz Travnika. Pogledajte sad, kaže 7 dnevno Dabra se vraća u HDZ. Lesi se vraća kući ili ćemo reći da su mu gospodin Anušić i gospodin Plenković skuvali pa šta šut, pa da se vraća doma. I sad mi zamjeramo Čipi što tolerira Pupovca, ali i Anušić je dio te ekipe. Sjetite se onih njegovih izjava protiv Pupovca, pa onda packice od Plenkovića, pa onda nije on to tako mislio. Ali nećemo sad o tome. Ajde, dajte mi Dabro, komentirajte. On je ovo demantirao, ali ja mislim da je ovaj tekst i cijela ta najava apsolutno govori u kom smjeru će to ići. Dakle, kako se situacija bude razvijala, tako će Plenković nastavljati sa svojom politikom. Ona je dijametralno suprotna svemu što je DP govorio. Tu će se vidjeti ta diskrepanca gdje će oni morati iz tjedna u tjedan, iz mjeseca u mjesec, glasat i izglasavati stvari. Hoćete reći koji... ono... prožvakat će ih i ispljunut i na kraju ono zbog čega je Penava zapravo sa svojim kružokom prodao 200.000 birača, a to je udica bačena Dunavskom Somu o tome da će ga podržati u utrci za Vukovar, onda na proljeće ga više neće ni trebati, onda će mu još stisnut kandidata HDZ-ovog, pa ajmo onda, izgubio si Penava izbore, sad idu Kosturčić iz ormara, pa kaznene prijave i tak dalje. U tom kaosu je moguće da će ljudi početi bježati, odnosno odlaziti, odnosno pokušati, spašavaju se tko zna i kako zna. Dajte režija da vidimo, bez obzira što kaže Dujmović da je demantirao gospodin magistar ovo da se vraća doma, ali kad je studirao, kad su se ispisivale dnevnice i putovala u Travnik, nije se imalo vremena zapamtiti je li to 3 godine, 5 godina, kako to izgleda. Da. To je 3 godine ili kako? 3 godine, hajde. Onda niste magistar. A dobro, da, mislim, rekao sam, magistar kineziologije. Magistar kineziologije, onda ste magistar kineziologije? Da, tako je, 5 godina. 5 godina? 5 godina, da. Ne razumijem pitanje. Magistar kineziologije... Koliko godina ste studirali? 5. Taj lik je bio na listi u 5. izbornoj jedinici 3 mjesta ispred profesorice Loza. Eto, dajte mi sad, samo niste vi sastavljali liste, nije Mario Radić, sastavljao ih je osobno Penava, jer je planirao pljačku budžeta od 2,5 miliona eura koliko su dobili za ove zastupnike, pa sad peglaju kartice, hodaju sa članovima, omiljenim članovima šire obitelji, strašno, po kongresima. Strašno. Kako je moguće htjeti dobro Hrvatskoj i kleti se u svetinje, a profesoricu Lozu staviti na listu 3 mjesta ispod magistra? Zato velim, izdaja je, problem s izdajom je što nikad ne dolazi od neprijatelja. Znate, mi se nemamo šta čuditi, možemo. Možemo se čuditi elementarnoj pameti i logici, pa vidjeti danas da su 2 glavne ceste koje vode prema Mirogoju upravo krenule u proces ovoga obnove. To stvarno idiot samo može napraviti 7 dana prije. Razgovarao sam danas sa Radio Taksi Zagreb, to je bila tema. Dakle, stvarno morate biti idiot. Ali mi možemo, dakle, jedno je idiotluk, a drugo je, dakle, politički gledajući, mi se nemamo šta čuditi stavovima Možemo, stavovima SDP-a. Oni su zadani, oni su takvi kakvi jesu. Ovoga, stvar je jasna. Ali ovdje, ovo što dolazi iz ovog spektra, ovi ljudi koji su se kleli u Hrvatstvo, u Hrvatsku, u Vukovar. Ja stalno govorim o Vukovaru. Ovo nije izdaja bilo čega. Ovo je suštinska izdaja Vukovara. I to je ono što je najbolnije, ono što je najjezovitije u cijeloj priči. Ali ljudi će valjda razabrati. Vukovar ostaje to što je i treba ostati to što je. Treba odijeliti ikone koje to nisu, treba odijeliti metafore koje to nisu i sačuvati to što Vukovar je, a ovdje progutati tu knedlu i krenuti dalje. Postoje i heroji Vukovara koji nevoljko idu ili nikako pred kamere,
koji su također pretrpjeli velike žrtve i ne podržavaju i ne žele biti dio ove izdaje. A postoji eto i među političkim veteranima gost iz moje prošle emisije, naš zajednički prijatelj Andrija Hebrang, koji je prijateljevao sa Njavrom, sa doktoricom Bosanac, sa ljudima koji su simbolizirali Vukovar, zbog kojih će Vukovar zaista i uvijek biti svetinja. Komentar za kraj, gospodine Dubrovnik. Da, tako je. Vukovar ostaje svetinja, Hrvatska ostaje svetinja. Hrvatska borba za normalnu hrvatsku državu, borba za hrvatstvo u svakom segmentu te države ide dalje. To je jedan od razloga, evo zbog čega sam se nakon trenutka malo duša vratio. Ta borba ide dalje, ići će dalje nakon nas. Vrijeme je za niz mladih uključiti, ima čitav niz sjajnih mladih ljudi koji su se već pokazali, iskazali, koji pišu stidljivo, nalaze ih po portalima nekima i njima treba dati prostora. Hrvatska je tu, mi smo, to uvijek treba reći, privilegirana generacija koja živi u hrvatskoj državi, privilegirana generacija. Kako god loše je bilo i teško bilo, uz koliko god laži, muka i ne znam čega sve ne, se borimo i ovoga, vrtimo u krug, mi smo privilegirana generacija. Tu državu treba sačuvati, treba je dignuti na noge, treba razlučiti ovo o čemu govorimo, žito od kukolja, ići dalje i ponosno ići dalje. Ante Sačić je, parafrazirat ću, rekao Uru dugačka, pa makar Uru i široka i dugačka, samo neke Hrvatske. Tako je. A naše je da je uredimo kako treba i po mogućnosti proširimo i vratimo i u tom smislu na početne postavke. Za početak je uredimo, pa ćemo onda ići dalje. Hvala vam lijepa, hvala kolega Dujmoviću, i zahvaljujem u ime svih onih koji su me zatrpali mailovima i porukama i pismima. Čak su me optuživali da sam ja kriv što vas nema. Da hoću cijeli eter za jedan samo za sebe, a meni drago što ste se vratili i što u četvrtak 31.10. kreće pres klub. Zašto bi ja bio jedina meta? Da bude malo, da malo i vas gađa. Zato sam i došao pomoć. Došao sam vam pomoć. Budite i vi meta. Došao sam vam pomoć. Hvala vam lijepa. Idemo natrag, evo me doma. Tako je. Da. I Dujmović se vratio doma. Ali na pravo mjesto. Kraj obavijest, 19.30, Siget, Novi Crkva Svetog Križa, film o stradanju Hrvata Banja Luke, tamošnje biskupije. Banja Luke koja je trenutačno pod okupacijom, ali tu su ljudi, ima nas. Doviđenja.